kod vas čuo za jednog sveca, Sveti Franjo Ksaverski, čuli ste za Asiškog, to je najpoznatiji, pa onda ima Saleški, to je nešto kojeg ja često citiram, koji je napisao one lijepe knjige kao što je Filotea. I ima jedan Španjolac, Franjo Ksaverski. Onda bio je neki dan spomendan, sam čitao ponovo životopis, to je 16. stoljeće, onda on je imao tu milost da je evangelizirao ljude koji nikad nisu čuli za Krista. On je evangelizirao Japan, Gou tamo prije Indije, pa je poslije išao u Japan, umro je pred Kinom, nikad nije uspio doći u Kinu. I onda ostala mi jedna rečenica koju je rekao jedan Japanac, kad je njega tražio, znači to su ljudi koji prvi put se susreću s kršćanstvom. Evo, ta rečenica nam može pomoći da shvatimo bit kršćanstva, koja nam može izmicati, jer smo navikli na njega, jer imamo predrasude, jer i tako dalje. Onda ovaj Japanac koji će poslije postati kršćanin, rekao je, di je onaj zapadnjak koji oprašta grijehe? Znači od svega što su oni govorili tamo, nešto potpuno novo njima, njihovoj kulturi, nikad nisu čuli, za njega bit bila, to su ljudi koji opraštaju grijehe. I znamo da je i to bila novost kad je Krist to radio. Krist bi rekao, opraštaju ti se grijesi, onda kaže da su se sablažnjavali, pa ko je ovaj, šta on misli? Jer samo Bog može opraštati grijehe, istina. Onda ta moć je dana apostolima i recimo, ne znam, ko ima moć oprostiti tvoj grijeh? Zamisli sad nešto čega se sramiš, što ti je, di si kiksao, di si napravio nešto sramno, nešto di si, ideš psihijatru, ali on ne može reći kako može reći opraštati? Ne može, nema pokriće, jel? Svećeniku ima jedno pokriće, Bog, jer grijeh se tiče Boga, jel? Ako nema Boga, nema ni grijeha, jel? Ako nema jednog zakona, ne postoji moral ako nema Boga, ali mi znamo da ima jedan nepisani zakon u našem srcu, čija je srž ljubi, koji niko od nas ne vrši, i zato imamo jedan nemir i zato trebamo biti spašeni. Zamislite što je rekao Sartre, to je onaj ateistički pisac u školama, uvijek mi je to misterij zašto su mi u srednjoj školi, kad su najveće krize za čovjeka mladog, kad se pitaš o smislu, imaš svakakve napasti, oni daju te autore koji su mračni, crni, koji govore da život nema smisla. To mi je uvijek bilo, sam se pitao, uglavnom on, sjećam se, kaže, Boga nema, jer onda to znači da nam ostaje, da naši grijesi ostaju, ne mogu biti oprošteni. On ne vjeruje da postoji grijeh, jer ako nema Boga možeš činiti što hoćeš, ali ima ovaj osjećaj, on kaže mučnina, ima jedna životna mučnina, ostaje, nema oproštenja. Onda bit kršćanstva je to, danas smo čuli od Ivana Krstitelja da on počinje uvoditi ljude u to, govori, navješta otpuštanje grijeha koje će tek biti potpuno ispunjeno, jer oprostiti grijehe nije jedna juridička stvar. Ja sam nešto sad protiv nekog zakona koji je napisan sagriješio, sad mi je oprošteno. Oproštenje je uvijek povratak u zajedništvo. Tek u Kristu se čovjek ne može se vratiti u zajedništvo dok ne poznaješ drugoga, dok ne znaš kako si ga uvrijedio. Tek u Kristu mi možemo upoznati ko je Bog, što je ljubav, kako smo ga mi povrijedili, pokajati se za to, dobiti želju da više. Nekako ova čitanja mi govore danas o tome, i povezana su uz temu radosti. Ne znam da li ste čuli, meni odzvanjala danas riječ radost u čitanjima, i vidim jasno jednu stvar u mom životu, a i u životima drugih ljudi, da ono što oduzima ovu jednu temeljnu životnu radost, ima jedna radost kojom se mi rađamo, koja imaju mala djeca. Ja sam put bio kod jedne obitelji na ručku koji imaju više djece, onda smo se ovako malo igrali, onda sam ja postavio jedno pitanje, da vidimo ko je najradosniji među ovom djecom. I onda smo svi zaključili jednoglasno da je najradosniji najmanji. Svako toliko nešto kmeči, nešto se buni, ali je uglavnom radostan. Jel? Onda ovaj veći je manje radostan. Onda smo svi pogledali ovu najstariju koja je u pubertetu, koja nema niti malo radosti, jer je u buntu, jer je koluta očima, sve on je dosadno. Ima jedan dobar bunt koji je naravan, koji je u nama, koji treba se dijete odvojiti od roditelja. Ima jedan sveti bunt, to je bunt recimo Svetog Franje Asiškog, to je ono što kaže Krist, da se moramo odreći oca i majke da bi bili njegovi, ali ima jedan grešni bunt, to je bunt radi bunta ovako, jer sviđati se grijeha, ne daju ti se, hoćeš raditi što hoćeš, i onda s time dolazi žalost čovjeku. Dođe ti jedna žalost, u cijelom čovječanstvu je jedna ta žalost. A kako će čovjek živjeti? Radost nije neka stvar luksuzna. Radost je nužna za život. Ja znam kad mi ljudi dođu na ispovijed, onda kažu, što sam više puta susreo, kad kažu iskreno, nema u meni više radosti.
I da je rekao, iz mene izašla zadnja kap radosti. Ne mogu nastaviti živjeti, pomozite mi. Kako ćeš živjeti bez da u tebi ima jedna temeljna, to nije radost cerekanja kad se mi nešto, ne znam, kad se napijemo pa se zezamo, a u dubini smo tužni, nego ima jedna temeljna radost životna. Ja sam zahvalan Bogu što mi to daje. I vidim u mom životu da nisam imao tu radost ili kad je bio grijeh neki, ili kad sam živio bez Boga, kad sam imao kad sam htio biti autonoman od Boga. Autonoman doslovno znači na grčki autonomos, sam svoj zakon, auto, jel? Da radiš samo, nomos zakon. Ja sam sam svoj zakon. Evo, kad sam tako živio i vidim drugi kad tako žive, da ulazi jedna tuga duboka u nas. Mi se pravimo da to nije tako, ali je, tuga je u nama, u svima. I onda kako se izlazi iz toga? Jer ova riječ govori o tome, nekako Božja riječ nam stavlja jednu mapu, da bi mi bolji, mapa koja je zapravo mapa naše nutrine. A mapa je ta stvarna geografska bila za izraelski narod, jer oni su stvarno 5 stoljeća prije Krista došli su taj narod koji se zovu Babilonci i pobili su, ne znam, koji su nešto značili u narodu i odveli su većinu stanovnika Jeruzalema u Babilon da im služe. I to im se dogodilo jer oni su znali da već u savezu s Bogom bilo, ako su odmetnu od Boga, ako ne slušaju njegove zapovjedi, da će ih on predati njihovim neprijateljima. I to se dogodilo. Evo, uglavnom taj narod je sad desetljećima u tom Babilonu, to je bilo oko 70 godina su bili tamo, i već su se neke generacije rodile tamo, već su počeli neki zaboravljati Jeruzalem, zato ima ona pjesma Jao meni ako tebe zaboravim Jeruzalem. Jel? Ovdje ovaj psalam koji smo danas slušali kaže, govori o tom trenutku kad su se oni vraćali, onda kaže radost, kako opet smo radosni, opet nas vraća radost. I onda, evo ti se sad nađi gdje si ti. Ovo je jedna mapa, taj stari zavjet je stvarno se to događa, stvarno je to sužanstvo fizički, ali to je jedna mapa u kojoj ti moraš naći sebe. Jer ti mapirati tvoju nutrinu, koja nutrina je neizreciva. Da li si ti sada u Babilonu i tamo si se, ako čitamo Otkrivenje, Babilon je riječ za svijet, za mentalitet svijeta. Svijet je onaj koji je protivan Bogu. Nikad Babilon nije bio jači u povijesti. Jel? Danas je sve serije, svi filmovi, svi pjevači, većina ako hoćeš biti slavan, svi su protiv Boga, protiv crkve. Svi perfidno uvijek u svakom filmu, u svakoj seriji, u svemu, u sportu, u kulturi, u umjetnosti. Sve je protivno Bogu. Jel? Ali kaže Sveti Ivan da je Bog ljubio taj svijet i ljubi mene kad sam protivan. Toliko nas je ljubio, kaže, da je dao svog sina i da nas nije došao suditi svijet, nego spasiti svijet. Jer svijet, to jest ja tako živeći, idem prema propasti. Jel? Jedan put me pitao neko kako to Bog je ljubav ako nas baca u pakao. On kaže, nisam došao suditi nego spasiti. To je naše stanje sada, kad bi mi makli sve laži iz našeg života, kad bi makli otuđenja, kad bi makli, a to se događa, u smrti se to potpuno miče. I ostane samo stvarno, samo na srž. Stvarnost čovjeka je pakao. Samo mi smo se navikli na stvari. To da ne znam, da gledamo drugog kao objekt, recimo u bludnosti, to je pakao. To da može ubiti jedno dijete, izvaditi ga i majčine utrobe i raskomadati ga, to je pakao. To da klevećemo druge, to je pakao. Kad bi mi makli, što je, kaže jedan svetac, da mi ne bi imali potrebe, rekao je za sebe, ja ne bi imao potrebe Isusa Krista kad u meni ne bi bio pakao. I ti ako još nisi to otkrio, ovu stravu koja je u nama, ovaj besmisao koji je u nama, još ne možeš čut, još ne možeš, a zamisli ovo da kaže Sveti Pavao da vjera dolazi po slušanju. Kaže Krist, vaš sam čistio svojom riječi. Evo, i ko će izaći iz Babilona i ići radosno prema Jeruzalemu, dobiti ovu radost? Evo, oni koji počnu čuti riječ. Ja to vidim po našim župama, evo, to baš je najbolja slika Babilon, jer mi smo svi, većina smo kršćani koji smo na misiji, zovemo se kršćani, ali većina danas nas, nemojte se ljuti kad tako kažem, govorim istinu, gledamo sjevernu Europu, vidimo da više nema, gurali su dokle su mogli, prije koju godinu, prije koje desetljeća, više župe ne postoje. Tako to nama dolazi. Nećemo dugo moći ovako živjeti i tvoja djeca te gledaju. Ne možeš dugo ti ići u crkvu, a tvoj život je jedan Babilon. Da slušaš ovaj svijet i živiš po svjetsku i zapravo tvoj mentalitet je mentalitet svijeta. Šta radi mentalitet svijeta? Negira grijeh. Koji je danas jedini grijeh? Danas jedini grijeh reći da je nešto grijeh. To je jedini grijeh. To je infantilno. To je kao malo dijete,
naraste i napokon nema roditelja, pa ne mora mi govoriti što je dobro, što je loše, nije shvatio da su mu govorili za njegovo dobro. Onda negira da postoji grijeh, negira da postoji sebičnost, negira da postoji, onda kako u ovo vrijeme nam stalno ponavljaju slušaj struku, onda ja vama danas kažem slušajte struku. Evo ima jedna struka koja se bavi s time, kako ono firme kažu, evo već 150 godina tradicije naša firma, ne znam, proizvodi kavu, ne znam. A sad zamislimo, 2000 godina tradicije bavi se s grijehom. S time da čovjeka spasi od grijeha. 2000 godina, struka, znaš koja je to struka? Čitaj svece, čitaj koliko je obrađena oholost, koliko je obrađena, zašto se nama događa bludnost, zašto. Ima jedan, uzmi tomu Akvinskog, nekada sam čitao o incestu. Svi mi imamo osjećaj da je incest grijeh, da to nije dobro i shvaćamo to, imamo neku naravno spoznaju, ali ne znamo to objasniti, zašto to. I u Njemačkoj kažu već desetljeće, ma ne, zašto bi to država branila? Zašto bi zakon zabranio incest ako se dvoje ljudi, ne znam, brat i sestra hoće vjenčati ili mama i sin, danas postoje svakakve ludosti, oprostite što to govorim na misiji, ali govorim, onda čitam neki dan tomu Akvinskog, kako on to raščlani. Ono točno objasni, razumski, zašto je to Bog nam dao da je ukočnica u nama, zašto bi to stvorio nered totalni u obiteljima, u svemu, objašnjava. Korak po korak. Ima jedan stručnjak za čovjeka, za našu nutrinu, za savjest, za moral. Onda pozivam te, slušaj struku. Nemoj biti budala, nemoj govoriti, ne postoji bolest. Ne postoji grijeh. Ne, vrečasni ja nemam grijeha. Evo, slušaj struku. Struka ti kaže da si grešnik. Kaže Božja riječ, ko kaže da nema grijeha, lažov je. To ti kaže struka. Ti si pametniji od struke. Koristimo ovo što nam danas govore. Dobro, nije to jednostavno mora se dogoditi jedno čudo da bi čovjek vidio svoje grijehe. To je uvijek čudo. Evo ja to govorim i tražim čudo. Ne mogu zahtijevati ni od vas, ni od sebe. I onda divota mi je kad vidim da se to čudo događa u nekim dušama. Te duše su ovi potoki, ako ste čuli psalam, da kaže vraćaju se kao potoci negepski. To je ako vi koji ste bili u Izraelu, onda ste kad ste putovali iz Galileje dole uz Jordansku rijeku, prema Mrtvom moru, pa se diže prema Jeruzalemu, ona pustinja se zove Negeb. I onda to je toliko tvrda zemlja da kad padne kiša, to je jako rijetko, da stvore se male rječice, jer ništa ne ulazi u zemlju, odmah se stvore rječice kao da po staklu ide, jel? To su male rječice, ali koje se skupe u jednu veliku. I onda jako je opasno biti u tim, oni zovu vadi, u dolinama koje te mogu odnijeti. Ta voda te može odnijeti. Evo, to su te male rječice. Evo, ja vidim svako toliko, neko se vraća, počinje se vraćati, slijeva se jednu veliku rijeku koja se zove narod Božji. I tu mi je uvijek misterij. Ko je taj koji se vraća, koji napušta grijeh, ovu žalost? Onaj koji počne čuti. Kaže Sveti Agustin, svoje obraćenje, kaže, Gospodine, probio si moju gluhoću. Kako to, evo sad govorim, to na pomoć tebi, ne da te optužim, kako to da toliki ljudi, i mnogi danas koji su ovdje, mnogi svećenici, su godinama u crkvi, ništa ne čuju. I živcira ih, ne cijene kada u jednoj župi je svećenik koji govori o Božjoj riječi. Ne cijene to. Tebe živcira kad se govori o Božjoj riječi. Kad će ovaj prestati? Zašto? Jer još si ubavi, nije ti probilo još si, ali pazi ovo, da takvi ljudi su razapeli Isusa Krista. Nisu razapeli Isusa Krista narkomani, kockari, ubojice, nego religiozni ljudi koji nisu, kaže Krist, vi niste kadri čut. Kaže, zašto? Jer vama je Otac žaba. I hoćete vršiti njegovu volju. Evo, ima jedna zapreka da bi mi čuli, koji sada govorim i molim to čudo, da ti se dogodi da ti se razbije taj čep, da ti se otvori, jer vidim onima koji se to dogodi, meni se to događa. Neki dan, uvijek me tješi to kad neko čuje Božju riječ. Neki dan smo imali onu hitnu pomoć za nemirne, onda mi svako toliko neko napiše poruku šta ga je taklo. Onda je jedna supruga napisala, kaže, taklo me ono kad si govorio da je jedina Božja ljubav čista, da su čisti motivi. Zato ono kad kaže otkrivenje, ti si dostojan slave, časti, to jest, ko je dostojan da mu ja dam svoj život, da ga slavim, da ga častim? To je janje, zaklano, Krist. Zašto je on dostojan? Jer jedino njegovi motivi su čisti. Nova žena, taklo je to, jer je počela zahtijevati to od svog muža. Onda zahtjevaš i poluđuješ. Onda to je taklo, ušla je ta riječ u nju, pa nema to moj muž, ne mogu to zahtijevati, nemam to ni ja. Mogu se opustiti, jel? Onda ta riječ je, ona kaže, mogao bi sad pročitati poruku, jel? Je spasilo za jedno vrijeme. Poslije će možda opet ići s tramputicom, pa će opet doći Božja riječ. Opet će je, ne znam, počne suditi nekoga, dođe Božja riječ, ne sudi.
I možda ti slušaš je u crkvi, ali ne čuješ. Ne čuješ. Božja riječ kad čuješ, ona ulazi sa snagom. Sveti Augustin kad se obratio, to je zanimljivo, pa svaki svetac, svaki kršćanin obratio se tako da čuje jednu riječ. Zanimljivo je obraćenje, najbolji opis obraćenja ikad, taj proces nam je dao Sveti Augustin u svojoj knjizi Ispovijesti, gdje on piše kako želio se obratiti, tada je krštenje bilo nešto jako ozbiljno. Puno ozbiljnije nego danas svećeničko ređenje. Tada on se nije htio krstiti, niti su ga htjeli krstiti dok u njemu se nije dogodila promjena života. I on je vidio, on se želio, privlačilo ga je. Ali su ga privlačile i žene, imao je jednu, drugu, treću, ne znam, imao je i tako dalje. Privlačila ga je slava, bio je poznati govornik, bio je jako pametan, pare i tako dalje. Nije mogao do jednog trenutka dok nije čuo jedan glas, uzmi i čitaj. I pročitaju jednu rečenicu iz Svetog Pavla koja kaže skinite starog čovjeka kojeg varave požude vode u propast, obucite se u Krista i s tom rečenicom u njega je ušla snaga. Kao da jedna vaga u našoj duši, koja, jedan koji je slušao Ivana Krstitelja, to je bio Herod, ovaj koji se spominje u Evanđelju, on isto imao vagu u svojoj duši. On je znao da ne smije imati ženu svoga brata. I Sveti Ivan Krstitelj mu to govorimo istinu. I kaže da ga je volio slušati, ali ta vaga u njegovoj duši, ovaj mi govori istinu, ali lipa je ova žena, mačka je, znaš, nije to... ljudi mi zavide na njoj kako je zgodna i tako dalje, ne mogu nju pustiti baš, ona jedna vaga, do jednog trenutka kad je odsjekao glavu Ivanu Krstitelju. I vaga je prevagnula na žalost, na Babilon, na grijeh, na... Svetom Augustinu drugačije. Čuje Božju riječ, ušla je Božja riječ u njega, ista vaga, ista koju imao Herod, koju imamo ja i ti, prevagnula milost. Odlučio se, dobio je snagu odlučiti se od Boga za milost, živiti u milosti. Postao svetac, biskup. Onda danas, još ovaj glas se još uvijek čuje, tu je, viče neko, gledaj. Pokušava se utišati taj glas. Puno puta đavo mi pokušava utišati taj glas. Đavo želi, znaš kako đavo utiša glas u crkvi svećenika, recimo, ili vjernika. Tako da ih napastuje. Ako jedan svećenik, recimo, živi u grijehu, kako on može govoriti istinu? Kako može imati žal? Recimo, neki svećenik ima ženu sa strane. Gotovo. I on je narod, jer više ne govori istinu. Nema snage govoriti istinu, nema snage prokazivati grijeh, nema snage boriti se za duše, jer sam živi da prostite u govnima. Onda to je jedna borba. Onda, pazi, ima ovdje jedan glas koji ti govori, koji ti viče, još uvijek. Nije to šala, koji te zove. Ono što sprečava, evo sad slušaj dobro, što sprečava da ti jedan čovjek, kako to, ja uvijek imam misterij, kako to ovaj čuo i gledaj kako je krenuo na put, nije stigao, kreće se, počeo se boriti. Recimo, daj jedan primjer, jedan mladić, vidiš slabije, ali čuje, privlači ga to i onda padne u grijeh, ne znam. Jedna udolina, jedno brdo, jedna ne može nikako ići naprijed, onda ide na ispovijed, onda kuša radost, vidi kako je, ide naprijed. Nakon par dana, nakon 10 dana, padne opet. Onda dođe obeshrabrenje. To su te prepreke na putu. Jedan mu glas dođe koji kaže, ma pusti, sad će se boriti. Drugi glas kaže, ali sjeti se one radosti, kako je lijepo. Ide na ispovijed. Radost, opet. Ide dalje, padne. Onda s vremenom, kad čovjek krene, jedna stvar je prihvatiti živjeti u Babilon, prihvatiti živjeti u izmetu, prihvatiti živjeti u lažima. Druga stvar je krenuti. Padaš, se ustaneš, i s vremenom ti dođe, s vremenom se ti putovi izravnaju, te amplitude koje idu ovako. Ja se sjećam u mom životu sa 19-20 godina, početku su bile velike amplitude. Pa radost, jer je Bog voli, jer život, pa onda jedna velika kriza, vidiš da si slab, pa onda, ja vidim kako te amplitude polako, kako dolaze, kako dobiješ jednu polako postojanost. Zašto? Jer koji su to bageri koji taj put ruše? To je slušanje Božje riječi. I ako je ne čuješ, ne možeš. Sve je neprohodno. Tamo brda tvoje oholosti, umišljenosti, tamo udoline tvog očaja izmenjuju se. Pa onda ove stramputice, naši idoli, naši lažni bogovi koji nas vuku, hrapavi putovi, to su naše navike, grijeha, naše kaže Izaija, strmine. Postoji puno prepreka, onda ti se obeshrabre se, ma ko će kroz tu pustinju ići, kako ćemo ići kroz pustinju? Ako Bog ide ispred nas, putovi će se, a kako znaš da ideš za Bogom? Ako ga slušaš. Kaže puno puta Krist, ovce moje, slušaju moj glas, idu za mnom. Ako ga slušaš. Onda ako ne čuješ Krista, ako vidiš da je to istina i vidiš da se za to utuzi, molim te danas da iz tebe izađe ovaj vapaj. Ima jedan vapaj na misiji koji je ušao kroz stoljeća, koji kaže, Gospodine, reci riječ i ozdravit će duša moja.
vidiš, sam bolestan, ne mogu izaći iz te sržbe, iz tog. A on kaže jednu riječ i rasvijetlite i možeš naprijed. To je, evo, oni koji čujete Božju riječ, danas zahvaljujte, evo, možete reći, ovo silna nam djela učini Gospodin, opet sam radostan, grijeh me ponovo oduzeo mi je radost, ali Bog mi vraća stalno, jer mi govori, a ti koji ne čuješ, ja sam siguran, pazi ovo, da mnogi ljudi koji idu danas na župnu misu, ne samo ovdje, nego drugdje, da kad bi ja sad govorio na ovom mjestu, nema Boga, kad bi ja rekao, reinkarnacija je istina, da mnogi ljudi od nas ne bi uopće reagirali, uopće ih nije briga za to. Uopće ih nije briga šta svećenik govori, uopće ne čuju ništa. Razumiješ? Onda, ja te pitam sada, zašto dolaziš ako te nije briga? Ne kažem nemoj dolaziti, ne kažem ne tjeram te, nego da ti vidiš, da se to pomakne, da se makneš iz tog Babilona. Ako ne čuješ riječ, ako te ona ne dira, zašto si tu? Šta si tu? Da radiš neki obred? Zato, oni su imali taj obred pranja, stalno su, Židovi danas imaju obred pranja, od toga dolazi naše krštenje. Oni se operu i sve je okej. Išao se na misiju i sve je okej. A kaže Ivan, on propoveda obraćeničko pranje. Mogu reći, ja danas vama propovedam obraćeničku misu. Bez obraćenja, to je jedna lakrdija. Jel? Kako ostaješ u tuzi. Jel? Evo, danas vam naviještam da je moguće, ono što kaže Krist, ponovo biti djeca, ponovo dobiti ovu radost. Teško je to objasniti kako ta, ali ima jedna, slušaj struku. Slušaj struku, crkva zna kako ima, gledaj svece, koji su najradosniji ljudi, koji su sveti, koje je Bog obukao u svoju pravednost, ja znam da imaš puno prepreka, da ti se ne da kako ću ovo, pa si navikao, pa vidiš da si rob tolikih stvari, pa ono kad bi ta pitao sad što hoćeš, pa hoću gledati televiziju, piti pivo i boli me briga, ili žena bi rekla ući shopping, ne znam šta, nije, evo istina, naše biće je tromo, ali ja te pitam, jel si radostan? Jesi radostan u tome? Evo, ako je odgovor nisam, slušaj struku onda, kreni za ovim glasom koji te zove, koji te ljubi, sjeti se, evo, ovo samo sam želio izraziti, što nam ne da slušamo Božju riječ, to kaže Stari Zavjet, kaže da ljudi su imali idole, to su bili kipići, recimo bio jedan idol plodnosti, Aštarta, ne znam, to je, vidjeli ste na televiziji, jedna debela žena sa 20 dojki i sa velikim stražnicama, i onda su oni klanjali tom kipu, prinosili žrtve, zašto? Za plodnost. Da dobijemo plodnost, da bude i onda se starozavjetni pisac ruga njima, kaže, taj kip ima uši, ima oči, a ne vidi, ima uši, a ne čuje. Onda kaže, takvi su i oni koji ih napraviše. I onda zato rabini tumače da ono što spriječava da mi čujemo Božju riječ su naša lažna božanstva. Sjeti se svojih lažnih božanstava, ono kroz život od čega se očekivao se da će ti od toga doći život. Sjeti se već od djetinjstva, izludili smo roditelji da nam kupe to, da ovo, da ono, pa poslije kako si rastao nešto drugo, neki auto, pa neki izludili smo se da to dobijemo, pa ta osoba, kad se oženi za tu osobu, za to, a onda, evo sad sjeti se svih svojih idola od koji si stavio na mjesto Boga i di su sada? Aj sjeti se, di su sada, di je sada to? Kaže Sveto pismo, izdali su te tvoji preljubnici, to je druga riječ za idole. Ono jedino na kraju što vrijedi, braćo i sestre, je čista savjest koju ti Bog može dati. Možete, slušaj struku, znaš kako se dolazi do toga. Prva stvar, vidjeti, priznat sebi, druga stvar, ići svećeniku priznat, izgovoriti. Koliko ljudi sam slušaj struku, ja sam ti medicinar te struke, gledam svaki dan kako ljudi ozdravljaju. Dođe i prizna nešto što nije 30, 40, 50 godina izrekao. Treba izreći to. A ne postoji to. Slušaj struku. Ne postoji lijek. Postoji lijek. Trebaš izreći to. I poslije idemo dalje u borbu. Slušati Božju riječ. Evo, ti vidi. Evo vidi ako si ovaj koji čuje danas, zahvali Bogu. Ako slušaš struku, zahvali Bogu koji ti daje tu radost. Kako su radosne duše. Gledam djeca koja ne čuju Božju riječ. Samo ispovedi se, obavi sve, samo ide prema jednoj tuzi. Gledam oni koji ostanu, koji čuju, koji dira, kako rastu radosno. Evo, sad padaju mi na pamet toliki. Radost u njima, radost. Sigurno imamo momente tuge, križeva, to je dio našeg života, ali jedna stvar je nositi križ nečiste savjesti, odvojen od Boga, od milosti, a druga stvar, potpuno drugo je kako su te rane, i recimo Kristove boli, Kristove rane, Marijine rane, probodeno srce, probodene ruke, probodeno sve, duša probodena, na kraju, evo u uskrsnuću, sve to postaje slavno. Evo, to je kad smo opravdani od Boga, kad nosimo čisto stvari, kad nosimo čisto naš križ, to ti Bog želi dati. Bez toga, evo postavljam opet ovu nagradnu igru,
ponovo otvaram nagradnu igru, mogu dignuti na 1000 kuna, ali mogu bi na više, ali da bude realno. Evo, ko mi od vas nađe izvor veće radosti, veći od čiste savjesti, nek se javi, daću mu 1000 kuna odmah. Evo, ne neke fore, nađi mi veći izvor radosti od čiste savjesti. A to ti Bog daje. Ima jedna struka koja se bavi s tim. Samo ona oprašta grijehe i daje ti da kušaš ovu radost, a sa radošću snagu da ideš naprijed za Gospodinom prema zajedništvu, prema obećanoj zemlji, prema nebeskom Jeruzalemu. Amen. Oče nebeski, Bože ljubavi, hvala ti što ti daješ žar svojoj crkvi, što ovaj glas nije umuknuo, što nas ti ljubiš, poziva, ne želiš da živimo bez radosti u ropstvu. Evo, molim te, Gospodine, ti otkloni barijere koje vidiš u našem životu. Vidiš da smo mnogi navikli živjeti u grijehu, ne slušati crkvu, skrivati se, ne ispovijedati se, ne moliti, živjeti u svom komodu, u Babilonu, bojeći se ljudi, viseći na televiziji. Evo, ti znaš koji idemo, oni nas spriječavaju da idemo za tobom, koja gorčina, ljutnja, sudovi jedni među drugima, neopraštanje, ovisnosti, o kocki, o drogi, o pornografiji. Gospodine, ti znaš šta sve muči ovaj narod, ja te molim čudo. Molim te da ti po ovoj prisutnosti na svetoj misiji, po ovom propovijedanju, po Duhu Svetome odagnaš od nas demone koji nam spriječavaju da čujemo, da se obratimo, da budemo tvoji, da izliješ na nas radost, mir svoga duha, da idemo za tvojim sinom kroz pustinju ovog života prema tebi, prema nebu, prema zajedništvu svetih u vječnosti. To te molimo po Kristu, Gospodinu našemu. Amen.